Dobar dan, ja sam Lana. Ja sam Laura. I mi smo učenice drugog opće gimnazije i danas ćemo za projekt iz Latinskog raditi stari rimski četvorni kruh Libum. Potrebni sastojci za ovaj kruh su nam svježi slani sir, mi ovdje imamo dva pakiranja, potrebno je jedno jaje i brašno. Prvi postupak biti će da izlažemo 600 g svježeg sira, te u njega dodajemo jedno jaje i 300 g brašna. Dok se mjesi tijesto, na lim za pečenje ćemo staviti lovorove listove, da bi to pokupilo aromu dok se peče. Ćemo sada prerezati na 4 dijela, svaki dio ćemo još dodatno zamijesiti, pa ćemo ih onda oblikovati u male pogače i staviti na lovorove listove. Sada ćemo zarezati po kruhu tako da se raspodijeli na 8 dijelova kako bi se lakše poslije mogu raspodijeliti. Na vrh smo stavile sjemenke kima za bolji okus. Zagrijali smo pečnicu na 200 stupnjeva i sad ćemo staviti da se to peče 40 minuta. Dobro, išta sad? Dobar dan, ja sam Lana. Da! Sad ozbiljno. Sad ozbiljno. Aha, pa dobro da zima. Daj ono! Tako. Ne znam ti ja to. Tako. Ne znam ti.